sjeti za 48. zastupnika srpske nacionalne manjine. Tako da u svakom slučaju će za većinu biti potrebno dugoročno 25 zastupnika za stabilnu većinu. Mi očekujemo da ćemo je imati. Kao što smo i ranije rekli u kampanji, i prema tome smo uvijek transparentni. Znači uvijek govorimo prije izbora s kime smo spremni koalirati nakon. Tako je bilo i ovaj put. Jasno smo govorili da smo spremni slagati većinu sa strankama koje su od centra prema lijevo, koje su u zadnjem mandatu bili oporba, Milanu Bandiću i HDZ-u. To je, znači, od stranaka jedino koje je prešlo prag zapravo je SDP. Tako da očekujemo sljedeći zapravo tek nakon što prođe drugi krug izbora, jer ćemo se sada u potpunosti fokusirati na to. Očekujemo imati razgovore sa SDP-om oko sklapanja većine. Međutim, tu ne vidimo nikakvih da će biti problema, budući da su programi dosta kompatibilni. I želim još jednom naglasiti, i ovom prilikom bih čestitao svim političkim opcijama koje su ušle u Gradsku skupštinu, svim ljudima, znači kandidatima i kandidatkinjama koje su izabrane kao zastupnici ili zastupnici u Gradsku skupštinu, želim još jednom čestitati. Mi ćemo, kao što sam i ranije najavljivao, iako je očito da se bez nas gotovo neće moći niti jedna odluka donijeti u Gradskoj skupštini, budući smo daleko najjača politička opcija što se tiče broja zastupnika, mi ćemo i dalje za sve dugoročne projekte tražiti konsenzus sa svim političkim opcijama i sa svim zastupnicima u skupštini. Znači, bit ćemo otvoreni za dijalog oko najbitnijih projekata, kako bi, posebice dugoročnih projekata, kako bi ti projekti i programi išli dalje bez obzira i ako više ne budemo na vlasti za 4 godine. Znači, to nam je jako bitno, to smo najavljivali, tako ćemo se, kao što smo govorili u kampanji, ponašati i dalje. Isto tako bih još jednom bih zapravo i zahvalio svim volonterima, znači stotinama volontera i volonterki koji su doista skupljali potpise na štandovima, na kiši, na suncu. Skupili smo preko 20.000 potpisa, daleko više od svih drugih kandidata i kandidatkinja. Ti volonteri i volonterke su obišli cijeli grad, izlizane su biciklističke gume, izlizane su cipele i tenisice od svih tih zapravo propješačenih ulica. Ja osobno sam u ovih 6 mjeseci propješačio 1800 km po cijelom gradu, znači oko 2.400.000 koraka, ali vjerujte, puno ljudi je zapravo to napravilo kako bi došli apsolutno do svakog birača i biračice u ovom gradu i kako bi zapravo prezentirali naš program koji je ključan kako bi se konačno dogodila promjena u ovom gradu. Zahvalio bih još jednom i svima onima koji su mi dali podršku za drugi krug. Znači, Joško Klisović kao kandidat SDP-a je jasno pozvao svoje birače da glasaju za nas u drugom krugu. Pozivam naravno i druge birače da nam se pridruže, da izađu svakako na izbore za 2 tjedna, to jest 30. svibnja, budući da bez obzira na ovu veliku prednost, nama je apsolutno svaki glas koji ćemo dobiti 30. svibnja ključan, jer nam je potreban veliki legitimitet za promjene koje ćemo trebati raditi nakon izbora. Tako da doslovce svaki glas, bez obzira na ovu veliku prednost, nam je jednako bitan i ja još jednom molim građane, sve koji su nam dali glas u prvom krugu, a i one koji nisu, kojima nisu bili prva opcija, da nam daju glas u drugom krugu, kako bi imali što veći legitimitet za promjene koje smo obećali u našem izbornom programu. Možda Danijela, da kaže nešto o rezultatima u mjestu. Evo, ja ću počiniti. Hvala. Dobar dan svima i dozvolite da i u svoje ime zahvalim svim Zagrebčankama i Zagrebčanima koji su nam dali podršku i svojim glasom poručili da prepoznaju promjenu koju donosimo u Zagrebu, koja je Zagrebu potrebna da bi postao zeleniji, pravedniji i demokratičniji grad. Već smo komentirali, dakle, ovo su sjajni rezultati izbora. Naš kandidat za gradonačelnika Tomislav Tomašević ima premoćno vodstvo na drugoplasiranim. Naša lista za skupštinu ima 23 od 47 mandata u skupštini. Ono što ću dodatno istaknuti su rezultati izbora za mjesnu samoupravu, koji su nam također važni i jednako sjajni. U 16 od 17 gradskih četvrti smo najjača lista, u 12 od 17 možemo samostalno otvoriti većinu, isto tako na razini mjesnih odbora, u 46% mjesnih odbora možemo samostalno otvoriti većinu, što je 101 mjesni odbor u Zagrebu. To su sjajni rezultati, to su obvezujući rezultati za nas, isto tako nisu iznenađujući, jer ovi su rezultati s jedne strane proizvodi posljedica
vrijednog rada naših vijećnika i kvartovskih aktivista protekle 4 godine. Isto tako, to je rezultat kampanje koju smo započeli još prošle godine i gdje smo doslovce svaki dan u kvartovima uključili građane. Kao što znate, govorili smo i o programu koji smo kreirali u sučelju i zajedno sa građanima, i u tom smislu su rezultati ovih izbora pokazali da su građani prepoznali naš partnerski odnos prema njima. Tako da, kao što sam rekla, ovi su rezultati za nas obvezujući, jer oni omogućavaju da provedemo ključnu dimenziju svog programa, a to je partnerstvo s građanima. Otvoriti grad građanima i gradsku upravu i mjesnu samoupravu, uključiti građane, zapravo ih zainteresirati i omogućiti im da sudjeluju o ključnim pitanjima u gradu. I stoga, kao što je sad rekao i kolega Tomašević, pozivam vas sve da nam date podršku u drugom krugu, svaki glas je važan, i doista da imamo potrebnu podršku i mandat da provedemo promjene koje smo najavili. Evo, hvala. Toliko od mene. Sada kolega Luka Korlajev. Dobar dan. Htio bih vas podsjetiti na činjenicu da je naša platforma napravila zapravo 2 programa za ovaj grad. Jedan koji bi mogao nazvati programom od OZGO, dakle programom koji su sastavile naše grupe stručnjaka na pojedine teme i probleme koje se tiču cijelog grada i onda sugerirali načine njihovog rješavanja, a isto tako i program od OZGO, da ga tako nazovem, koji su sastavile naše kvartovske grupe. Koliko kvartova, toliko naših kvartovskih grupa. I kroz jednu veliku anketu na uzorku od 10.000 građana pobrojani su svi specifični problemi za pojedinu gradsku četvrt i sugerirani načini njihovog rješavanja. Ukrižavanjem tih dvaju programa dobiva se sinergijski učinak kojim se ovaj grad može pomaknuti korak dalje. Mislim da su građani to prepoznali, vrijednost participativnosti da su prepoznali, i isto tako mislimo to promovirati i dalje. I mislimo kroz sljedećih 2 tjedna ovog drugog kruga pokazati način na koji to mislimo činiti kroz kvartovske šetnje, kroz direktnu komunikaciju s građanima, i to će biti modus operandi, dakle osim angažmana građana u mjesnim odborima i vijećima gradskih četvrti, imat ćemo i tu neposrednu komunikaciju gdje ćemo direktno na terenu osluškivati bilo građana, njihove probleme i njihove sugestije za rješavanje tih problema. Dakle, ponavljam, 2 su pristupa problemima u ovom gradu, i od OZGO i od OZDO, i mi mislimo da mi doista najbolje poznajemo ovaj grad, da ga poznamo i strateški, da ga poznamo i svaku njegovu poru, i da imamo rješenja za njegove boljke. Hvala. Imaš papir. Pa dobro, evo, mislim, možemo još neke stvari reći, ali sigurno sam da imate dosta pitanja, pa vjerujem da ćemo onda u tim odgovorima i reći neke stvari koje sam isto tako čio na glasu. Evo. Hoće i tada, znači ja vam redom. Znači, nismo još o tome razgovarali, vjerojatno hoćemo. Ovo je sad prva situacija, tako, znači nije bilo u zadnjem mandatu zastupnika Srpske nacionalne manjine. Međutim, to zapravo ne mijenja stvar, jer je to 48 zapravo zastupnik, i dalje je potrebna većina, ali sad ta većina postaje 25. Znači, čak i kad bi to bio naš zastupnik od 24, i dalje je potrebna većina, a i dalje, mislim, možete vidjeti u Hrvatskom saboru, kad nemate komotnu većinu, kada ona ovisi o jednom zastupniku ili zastupnici, onda vidite što se događa. Netko se razboli, ne može doći, ne može priglasiti, mi ne želimo da je grad paraliziran zbog toga, i zato ćemo, evo, kažem, kao što smo najavili, razgovarati sa SDP-om. Ti razgovori će, bez obzira što možete pročitati u medijima ovih dana, bit će sigurno dosta podmetanja, anonimnih izvora. Znači, čuo sam se sa gospodinom Klisovićem i danas, čuo sam se u izbornoj noći, znači razgovore o programskoj suradnji, znači konkretnim programima, da bi stvorili većinu, ćemo početi tek nakon drugog kruga izbora. Bez obzira što god drugo čuli u međuvremenu. Svoj ste najavili promjene, je li za te promjene zapravo da se i građani tvrtki ili ostalo da daju na raspolaganje, najveće danas da se to je naj... Mislim, ja doista ne vidim
ajmo ovako, demokratska praksa u svim gradovima, ali i u državi. Znači, premijer, isto tako, Plenković je nakon izbora zatražio od direktora javnih poduzeća da daju mandat na raspolaganje. Znači, u tom smislu mi samo nastavljamo demokratsku praksu. Koliko hoćemo promjene, naše je pravo da tražimo od pročelnika, znači gradskih ministara, njih 27, i od direktora gradskih poduzeća, bilo da su to gradska poduzeća izvan Zagrebačkog holdinga ili voditelji podružnica unutar Zagrebačkog holdinga, da daju mandat na raspolaganje. Naše pravo da ocjenjujemo njihov rad, mi ćemo tražiti izvješća o dosadašnjim projektima koji su u tijeku i isto tako je naše pravo da imenujemo nove pročelnike i koje po zakonu trebamo imenovati nakon javnog natječaja, čega ćemo se naravno držati, ali isto tako i direktora gradskih poduzeća koje ne moramo imenovati na temelju javnog natječaja, ali hoćemo. Jer smo to obećali, mislimo da je to primjer. Ajmo jedan medij, evo, vratit ćemo se na vas, ali evo da svi ću. Jedan po jedan medij. Kao što sam više puta najavljivao, i onako idemo u preustroj gradskih uprava. 27 pročelnika ne može ostati na svojim pozicijama jer neće biti 27 gradskih ureda. Nema ni jedan grad. Ja nisam i dalje vidio ni jedan grad na svijetu koji ima 27 gradskih ministarstva. Ja ću vas podsjetiti, cijela država funkcionira sa 16 ministarstva, a mi u gradu imamo 27. Kako mi možemo uopće voditi vladu sa 27 ministara, da to bude efikasno, da bude kvalitetno, da to bude brzo i učinkovito? Tako da, i onako, neće biti 27 gradskih ureda, znači spajat ćemo urede, radit ćemo preustroj gradske uprave, vjerujemo da će to proći kroz gradsku skupštinu, tako i tako, i tako da i onako, znači imamo rješenje za to. A koje urede bismo spajali? Znači, ureda zapravo očekujete u restrukturiranju, imate li već kakve projekcije, koliko ureda, i drugo pitanje, što ako bude radni sporova, hoće li biti radni sporova, bilo genere, mandatne na raspolaganje, puno ljudi koji nisu dobili, znači, svoja pročelnička mjesta odmah prije 4 godine, nego je zapravo još imaju vremena. Znači, nećemo raditi ništa što je financijski neodgovorno prema gradu Zagrebu, nikakve poteze koji su nepromišljeni, prolazit ćemo sa pravnom službom što je moguće, što nije moguće. Međutim, isto tako smo više puta najavili. Svi oni koji su zakoniti zaposleni, svi oni koji rade posao, koji će raditi svoj posao, nema se šta bojati. S druge strane, isto tako nećemo dozvoliti da netko ne dolazi na posao i da za to nema posljedice. To isto tako nećemo. Znači, bit će reda i bit će rada u gradskoj upravi i u gradskom poduzeću. Znači, kolegice. Pa ne bi sada s time, zato što i onako to trebamo dogovoriti na razini gradske skupštine koja izglasava takav preustroj gradskih ureda. Znači, ova zadnji mandat gradske skupštine je došao, čini mi se da su 4 nova ureda izglasana u zadnjem mandatu, znači tako smo došli do brojke 27. Mi imamo nekakve projekcije, u svakom slučaju će to biti kompatibilni, ajmo reći, sadržajno, uredi koji su sad odvojeni, a to nema smisla, neki od njih imaju i previše zaposlenih za poslove koji su zapravo nepotrebni. Te ljude ćemo prebaciti u druge urede gdje su oni potrebni. Govorili smo više puta o uredu za obnovu kao novo osnovno urednu gdje ćemo preposljedice staviti pravnike i administrativce kako bi konačno ubrzali popunjavanje zahtjeva za obnovu jer 4/5 čak nije niti predmet, kao ono riješeno. Ko će biti predsjednik gradske skupštine? Pa je li moguće da netko iz SDP-a to bude ili će biti predsjednik? Nisam našto o tome razgovarali, ali u svakom slučaju vjerujem da će doći do dobrog dogovora i da će skupština dobro funkcionirati. Ali kažem, ne želim ništa prejudicirati, to je nekakva praksa, znači da to bude manjski partner, a s druge strane isto tako imamo i veliku većinu, ali u tom smislu nemojte brinuti, ono, siguran sam da će doći do dogovora i da to, sigurno to neće biti jedna od prepreka da dođe do stabilne većine u skupštini, a to je ono što je Zagrebu stvarno potrebno. Mi trebamo stabilnu većinu u skupštini, vjerujemo da ćemo dobiti ovaj drugi krug. Imamo, kao što je rekla kolegica, čak i sami možemo formirati većinu u većini gradskih četvrti. Znači, potrebna je jedna stabilnost da možemo provesti promjene koje su potrebne. Sve one promjene o kojima smo govorili u našem izbornom programu. Zašto onda javni natječaj? Ne bi bilo stabilnije staviti svoje ljude? Javni natječaj su za pročelnike po zakonu nužni. Mi ne želimo, ja sam više puta izražavao politički stav da mislim da pročelnike bi mogli i trebali moći birati sami gradonačelnici, odnosno zamjenici gradonačelnika.
Međutim, prema zakonu je to nužno na javnom natječaju. Mi ne želimo fejkat javne natječaje. Ako je to tako prema zakonu, mi ćemo se toga držati i ono što sam rekao 100 puta u kampanji, nema ni jedne osobe koje smo obećali da će biti pročelnik. Ima li vas dovoljno? Imate li dovoljno ljudi da promijenite grad? Ponavljam, budući da je javni natječaj, ja pozivam sve Zagrepčane i Zagrepčanke da se na te javne natječaje jave. Sve oni koji smatraju da imaju znanja i sposobnosti za funkcije pročelnika, za određenu temu, određeni resor ili za određena gradska poduzeća, znači da vode određena gradska poduzeća. I u tom smislu to mogu biti ljudi koji nikad nisu radili u gradskoj upravi, to mogu biti i ljudi iz gradske uprave ako imaju kvalifikacije. Hoćete li to biti ljudi od povjerenja? Hoćete li moći s njima raditi? Naravno da hoćemo, pa mislim, mi ćemo ih intervjuirati, a očekujemo da provode zapravo političke ciljeve koje se temelje na programu na temelju kojeg smo i dobili mandat od građana. Međutim, ono što isto želim naglasiti, taj naš program ćemo zapravo pretvoriti u gradske strategije za svaki resor koji će voditi pročelnik. I te strategije ćemo raditi naravno na temelju javne i stručne rasprave, znači na način da uključimo i druge građane koji nisu naši članovi i pisali naš program. Osim Joška Klisovića, je li vam do sad itko otvoreno dao podršku, očekujete li da to napravi Anka Mrak-Taritaš i u ova manja 2 tjedna kampanje sučeljavanje programa ili će biti udarac ispod pojasa, što očekujete? Pa mislim, očekujemo svih kandidata koji su od Centra prema lijevo da daju podršku. Kolegica Mrak-Taritaš je čestitala, ali nisam vidio, moram priznati, puno je poruka i ne stignem ni pratiti sve što se dešava u medijima, da li je javno pozvala birače svoje da nam daju podršku u drugom krugu. A što se tiče udaraca ispod pojasa, to je nešto što bi malo htio više elaborirati. Naime, mi smo i dosadašnju kampanju vodili kao pozitivnu kampanju. Fokusirali smo se isključivo na probleme gradske i kako ih riješiti. Nismo se bavili drugim kandidatima. Pogledajte naše društvene mreže i nađite mi objave o drugim kandidatima. Pogledajte društvene mreže od naših protukandidata i gotovo svaki dan nešto objavljuju ad hominem o nama. Tako da, iz te perspektive, mi ćemo i dalje voditi pozitivnu kampanju, i dalje ćemo se baviti gradskim problema i našim prijedlozima na kojih način ih riješiti. Znači, vodit ćemo kampanju i dalje koja se temelji na nadi, a očito će i dalje naš protukandidat voditi kampanju koja se temelji na strahu. Da li vam se možda pobjede, poprilično zapravo puno glasa se dobili, da kažem, javio neko od Temiga? Drugo pitanje, kad smo govorili o gradskim pročelnicima, je li možda moguće da je neko iz prijašnjih pročelnika dobije vaše povjerenje ako je to profesionalan stručan, iako je participirao, kao što ste rekli, u toj grupi? Sa svakim od bivših pročelnika ćemo obaviti sastanke, tražimo izvješća o tome što je dosad napravljeno, što je u tijeku i nakon toga ćemo donositi odluku. Tako da, znači ono, ukoliko netko dobro radi svoj posao, mislim, mi nemamo tu, znači jedini kriterij je kako je netko do sad radio, a ja to vrlo dobro znam kao gradski zastupnik. Kako je bilo 4 godine. Dobro ti zaista potpuni ulicu stanje, odnosno, vjerujete li da se možda u ovom trenutku radi iza vaših leđa, ne da možete rješavati? Ja ne mogu ulaziti u takve spekulacije, dolaze do nas svakakve informacije, ali ne želim ih iznositi u javnost bez ikakvih dokaza. Tako da uopće ne želim se baviti time. Mi ćemo u svakom slučaju tek kad uđemo u gradsku upravu moći vidjeti stvarno stanje stvari, već smo najavili više puta da će jedan od prvih koraka biti i vanjska financijska revizija, da vidimo zapravo stvarno stanje duga, sve te skrivene zapravo dugovanja kad se te knjige na neki način preokrenu. Tako da stvarno stanje stvari ćemo vidjeti, ali u svakom slučaju jednostavno sa ovakvim legitimitetom građana, a očekujemo još veći u drugom krugu, vjerujem da ćemo moći provesti promjene. A kakav stav očekujete gospodina Plenkovića? On je rekao da neće nikoga nagovarati od birača, nego da će oni moći glasati u drugom krugu po svojoj volji. Što očekujete da li će biti nešto? Pa mislim, to je njegovo pravo. Ništa ne očekujem zapravo od HDZ-a. Mislim, mi smo dosta žestoka oporba u Hrvatskom saboru, to ćemo i dalje biti. Tako da očito je da nećemo s njima, to smo jasno najavili prije izbora, ići bilo kako formiranje većine. Međutim, s druge strane, opet ću naglasiti, mi smo spremni za dijalog sa svim političkim opcijama oko nekih najbitnijih dugoročnih strateških projekata. I tražit ćemo konsenzus. Tako da u tom smislu, ono što očekujem od izvršne vlasti, odnosno vlade, je jedan konstruktivan dijalog nakon izbora kad dođe do promjene vlasti. Zato što je nužno da grad Zagreb i vlada surađuju na bitnim projektima kao što je obnova Zagreba i doista vjerujem da tu neće biti nikakvih podmetanja klipova jer će to isto tako birači onda na kraju funkcionirati.
Znači, ajmo jedan po jedan. Mislim da kolegica još nije pitala. Pa mislim da je to, da je to taktika koja u Zagrebu zapravo i ne prolazi i neće proći, što se vidi već iz rezultata izbora. To demoniziranje zapravo političkih suparnika, mi ne mislimo raditi, kažem, ne mislimo se baviti uopće njima. Nama su iskreno te sve sad izjave smiješne, ali opet s druge strane što očekivati od Miroslava Škore. Ja ću podsjetiti da je na kraju HAKOM utvrdio da je, da su zapravo, da je telefonski broj koji je koristila agencija za plaćanje svih kandidata na ovim izborima, ne samo nas, da je zapravo tu agenciju najmio upravo Domovinski pokret i Miroslav Škoro. To je stvarno nešto što čemu ne bi trebalo biti mjesto bilo kakvoj demokratskoj praksi u Republici Hrvatskoj, da bi izbori bili fair. Ja ću vas podsjetiti isto tako na druga podmetanja koja ne možemo utvrditi tko je napravio. Međutim, očito netko od naših političkih suparnika, znači na sam dan izbora su krenuli SMS-ovi koji su bili potpisani od strane nas, pa čak i mene kao gradonačelnika, kojima se očito pokušavalo mobilizirati birače krajnje desnice. Mi smo prijavili to DIP-u, prijavili smo HAKOM-u, HAKOM je blokirao te brojeve. Međutim, nismo o tome čak ni mogli javno govoriti u medijima, jer bi to bilo kršenje izborne šute. Poslali smo priopćenje koje na kraju mediji zapravo nismo ni smjeli objaviti. Tako da to su vam ti prljavi trikovi, kao što je i prljavi trik podnošenje prekršane prijave koja se predstavlja kao kaznena prijava 36 sati prije izborne šutnje. Tako da zapravo nemate ni vremena reagirati na to i pokušati demantirati sve te lažne informacije koje se tamo nalaze. To su prljavi trikovi kojima se mi nećemo služiti. I kažem, rekao sam to u izbornoj noći, reći ću ponovno. Mi ćemo pobijediti za dva tjedna, pobijedit ćemo 30. svibnja, uzdignute glave i svakome ćemo moći od naših protokandidata pogledati u oči. Kako ćete, molim vas, kako se namjeravate suprotstaviti onome što se zove hrvatski mentalitet u budućem krugu suradnika, ne vlastiti iz vodine stranke, nego oni koji će vam doći ili iz kućnije, izvana, ono što se zove nepoštivanje vlastitih odluka, nepoštivanje čuđih odluka, pomanjkanje, veliko pomanjkanje društveno-političkog standarda po kojem niko ne poštuje, a to vidimo da to od glave pa do repa u hrvatski narod je zapušten i ne želi izaći u svoje letarije, osim što ste vi sad dokazali izlaskom velikog broja birača na izbore. Ali onoga trenutka kad krene svavljašnica, onda će nastati velike probleme. A ja ne vjerujem u to da postoji nešto što je mentalitet hrvatski koji se ne može promijeniti. U ostalom se vidi da su promjene itekako moguće, da je jako veliki broj građana Zagreba povjerovao u to da su promjene moguće. Ono što mogu obećati jest da ćemo mi voditi ovaj grad na način da pokazujemo primjerom kako se svi trebaju ponašati u gradskoj upravi i gradskim poduzećima. Znači, mi ćemo poštovati pravila i to onda očekujemo od svih koji rade u gradskoj upravi da poštuju pravila. Znači, ukoliko, znači, očekujemo primjerice da komunalni redari kažnjavaju sve koji rade komunalne prekršaje. Bez obzira o kome se radi, o nama, ako se radi, očekujemo da nas kazne, mene ili kolege. Znači, naša obitelj, nema nedodirljivih, pravila moraju vrijediti jednako za sve. I ako se mi tako ponašamo, i ako mi to očekujemo od gradske uprave, gradskih poduzeća i gradskih ustanova, onda to očekujemo isto tako da na taj način funkcioniraju svi zaposlenici u ovom gradu. Znači, ja sam rekao već i prije kampanje i to je isto nešto što svojim primjerom želimo pokazati, jest da što više i naši zaposlenici gradske uprave koriste javni prijevoz, bicikl, pješače, da što manje koriste automobile kako bi uopće došli na posao. Što se tiče službenih automobila, odgovorit ću vam. Znači, maksimalno ćemo skresati bilo kakve službene automobile. Ja ću ga koristiti ili mi jedino kad će to zahtijevati protokol radi gustog rasporeda, a što je više moguće ću na posao dolaziti ili pješice, ili javnim prijevozom, ili biciklom. A kako to podrazumijeva osiguranje? Vi ćete morati imati osiguranje, inače nećete moći napraviti red u Zagrebu. Osiguranje? U kojem smislu? Pa, tjelohranitelj. Zašto bi morali imati tjelohranitelj? Znači, mi ćemo imati osiguranje onoliko koliko državne institucije koje se bave našim sigurnosti procijene da je to potrebno. Tako da, znači, ali još je bilo neko pitanje. Imam pitanje vezano uz obranu, naravno, to je nekakav glavni
glavni program u Zagrebu i jedna od glavnih točaka vašeg programa. Znamo koliko je sad sredstava osigurano u proračunu u Zagrebu. Kako zapravo mislite riješiti taj problem? Odnosno, hoće li biti rebalansa proračuna kad preuzmete vlast i kome biste uzeli da biste dali za ovo? Ono što je ključno je da dođe do rebalansa u državi. U državnom proračunu, budući da je za obnovu privatnih zgrada trenutno u državnom proračunu za ovu godinu odvojeno samo 240 milijuna kuna. A grad Zagreb po zakonu o obnovi mora pratiti taj omjer državni sa 20%. I zato je samo u ovom proračunu, gradskom proračunu za ovu godinu odvojeno 80 milijuna kuna. Znači, ključno je da dođe do rebalansa državnog proračuna. Mi smo inzistirali da se u početku odvoje velika sredstva, veća sredstva, više struko veća sredstva. Na naše inzistiranje ministar financija nam je rekao u Saboru, ukoliko to bude potrebno, da će doći, kad se vidi broj zahtjeva, da će doći do rebalansa državnog proračuna i mi ga držimo u tom smislu za riječ. A onda će to po mene pratiti rebalans gradskog proračuna. Što se tiče ušteda u gradskom proračunu, više puta smo to naglašavali. Radit ćemo uštede na način da dolazi odmah do kompetitivnih javnih nabava, neće više biti preplaćivanja nekoliko puta svega što grad naručuje ili gradska poduzeća naručuju. Koristit ćemo maksimalno EU fondove, stavit ćemo gradsku imovinu u funkciju, sada samo 3% prihoda dolazi od korištenja gradske imovine i na taj način napraviti uštedu u proračunu. Kako je to znači da će zade Naravno da očekujem da grad nastavi biti siguran, a u smislu javne sigurnosti grad Zagreb je jedan od najsigurnijih gradova u Europi, pa čak i na svijetu. Znači, u tom smislu, javna sigurnost u gradu Zagrebu, svatko ko je putovao puno, a mi jesmo, zna što znači javna sigurnost u drugim gradovima i kako se uspoređuje sa Zagrebom. Tako da Zagreb očekujem da ostane i dalje siguran, međutim, isto tako je bitno da se raščiste slučajevi, poput onog paleža automobila gospođe koja se žala na buku oko žičara. Znači, kontekst u kojem je taj palež automobila nastao je zabrinjavajući. Ja očekujem od svih institucija da to istraže, a mi ćemo inzistirati da se raščisti cijela priča oko žičare i gdje je taj novac na kraju završen. Što ćete sa bolnicom Blatom napraviti? Da li će to biti dovršeno? Već smo to isto tako jasno istaknuli u programu da su stručnjaci podijeljeni oko toga koliko je moguće koristiti postojeće zapravo građevinske radove, odnosno objekte koje se tamo nalaze, kako bi se iš